Nakon skoro dva mjeseca ponovno su dozvoljene posjete pacijentima u općoj bolnici Dubrovnik. Razlog zabrane bio je povećan broj pacijenata oboljelih od gripe, no sada se stanje poboljšalo. Sada je situacija bolja, znači prema jučerašnjim podacima Zavoda za javno zdravstvo u županiji je bilo ispod 100 oboljelih osoba od gripe, konkretno negdje 50-ak, tako da su se stekli uvjeti za ponovni povratak mogućnosti posjete pacijentima koji su na bolničkom liječenju u općoj bolnici Dubrovnik. Zbog svojih specifičnosti neki su odjeli više bili ugroženi zbog stanja pacijenata. To se ponajviše odnosi na odjel onkologije. Zaista smo i tijekom korone vodili najveću moguću budnost da se taj pacijenti dodatno ne ugroze, pa smo imali određene mjere, ne samo zabrane posjeta, već je i odjel bio izmješten i direktan je bio pristup na odjel sa vanjske strane bolnice. Sada ta situacija je da svi odjeli na svojim matičnim pozicijama, tako da u ovom trenutku osim opće ugroženosti pacijenata koji su imuno kompromitirani, nema takve neke posebne ograničenja. Ovakve mjere uvodile su se i zbog onih najmanjih, pa se posebna pažnja dala odjelu ginekologije. Interna će biti odluka odjela hoće li moći biti omogućen i dalje pratnje na porodu. Što se tiče epidemioloških razloga i stava uprave je da se takve pratnje mogu omogućiti. Sve su to odluke donesene slijedom poboljšanja epidemiološke situacije, a one su donesene sukladno uputama Odjela za epidemiologiju Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije.